Ovo je Gabriel. Ima tek 1700 grama. Rođen je prije 9 dana, ali 7 tjedana prije očekivanog termina. Evo, šta mu on sad radi? On se izvija nešto. Nije normalno da on ili će bljucnuti ili nešto će se desiti. Evo. Jesi bljucnuo, ha? Ovo je Marta i ona je tek nešto malo veća od štruce kruha. Njoj je danas isto 9. dan života. Vidite tu nekakvu plastičnu kutiju u kojoj je vaše dijete i znate da mora biti unutra. Da. Ova beba najmanji je pacijent na odjelu intenzivne njege. Rođen je s tek 600 grama. Ovo je borac s nevjerojatnom željom za životom. Apsolutno svi organi su nespremni za vanjske uvjete života. Svi ovi mali heroji na svijet su došli jednostavno prerano. Ovo je odjel riječke neonatologije. Danas je na odjelu 12 pacijenata i svih 12 pod stalnim nadzorom neumornih sestara. I mama i tata fale, da. Sestra Marija o svojim sićušnim pacijentima brine već 14 godina. Danas je u smjeni od 8 ujutro, a do 8 navečer, koliko joj traje smjena, promijenit će 24 pelene i isto toliko puta nekoga nahraniti. Kad sam došla, to vam je bilo ono, ajme gdje sam ja to došla, ja to nikad neću moći raditi, a takva mišljenja su i svih mojih kolegica koje kasnije dolaze. I kad vide ove male bebice, ne mogu vjerovati da se to može uzeti u ruke, da se oko tog djeteta može nešto raditi i tako. Sve dok se ne proba. Nešto manjeg staža na ovom odjelu je sestra Ksenija. Jedna i druga cijeli su život posvećene malim pacijentima, a najveća hvala im je kada se ti isti pacijenti nakon nekoliko godina dođu pokazati trčeći. Imali smo jednu bebicu koja je kod nas boravila 5 mjeseci od rođenja kad je bila 600 grama i do opusne težine 2,5 kile kad je išla doma, tako da kod nas 5 mjeseci stvarno se za takvu djecu očito nećete vežete. I za roditelje, i za djecu. Smjena im je ispunjena do zadnje minute. Dok se jednom mijenjaju pelene, drugom se daju lijekovi, a trećem se pak vadi krv zbog nužnih krvnih pretraga. Baš kao njihove majke i one bdiju nad njima, jer svake sekunde nešto može poći krivo. Primjerice, Gabriel je jednostavno zaboravio disati. Ali samo gledanje pravo će pokazati pravo stanje djeteta. Kako se ponaša, kako diše, kako ima boju kožicu. Ajmo disat, evo, mi smo malo mali pa zaboravljamo koji put prodisat. Da, zaboravljamo i onda se malo moramo škakirati da se sjetimo da se to mora napraviti, jer smo mali i neizreli, da. 6 doktora i 12 sestara srce su ovog zavoda. Nijedna minuta u još krhkim životima ovih beba ne prolazi bez njih. Mi svi sestre posebice ovdje žive više nego kod sebe doma. Jer vi doma niste 12 sati u presingu i niste 12 sati budni i niste 12 sati iznad svojih ukućana stalno, a ovdje ste 12 sati u principu. I malo ljudi zapravo to zna. Čak ni roditelji koji imaju djecu nisu svjesni koliko su sestre angažirane oko njihove djece. Dođete doma, odete spavati 1, 2, 3 sata, onda se dignete, idete kuhati i one ostale stvari koje vas čekaju. Gabriel je na svijet trebao doći 17.11. Međutim, ipak je malo požurio. Malo, znači 7 tjedana. Iako svakoga dana napreduje, nad njegovim inkubatorom strepe mama i tata. Svaka minuta, svaki gram je važan. Uvijek imate neku brigu, uvijek opterećeni ste, razumijete, ne znate šta vam nosi sutra. Umjesto u naručju, njihova beba je u inkubatoru. Diše samostalno, ali su mu pluća još uvijek nedovoljno razvijena. Stoga u inkubatoru mora imati i masku s kisikom. Kad smo ovdje mi je teže. Onda ga stalno gledam, a ne mogu mu pomoći. Tako da... Gabriel još nema razvijen refleks sisanja, pa se hrani preko sonde. Ovako izgleda njegov obrok. Svaka 3 sata, 7 ml mlijeka. Bar za sad. Oni su mali hrabri borci. Ništa im ne smeta. Mislim da bi se veliki čovjek puno više uzrujao kad bi mu ovako nešto napravili, oni to tako brzo prebrode. I sad ću ja biti zadovoljan. Ovo mora brzo ići van jer imamo drugačiji nagon na povlačenje. I sad me treba pustiti na miru. Doktor Krajna napravi do 500 ultrazvučnih pregleda mozga i srca na godinu. Nastojimo uočiti što kod djeteta nije u redu. Svaku bitku svojih malih pacijenata i on uvijek proživljava. Mi se borimo da sačuvamo život. Koji put to uspije, koji put to ne uspije.
Riječka neonatologija zavod je s najmanjim brojem smrtnosti novorođenčadi u Hrvatskoj. Ipak na ovom se odjelu prolije mnogo suza. Plaču uplašeni roditelji, ali ni samo osoblje nekada ne može sakriti suze. To su trenuci kada se od nekih pacijenata moraju oprostiti. Jako nam je teško, a pogotovo nam je teško ako je u pitanju koji zna se desiti da umre, onda nam je strašno teško. Suze teku same, to ne možete zaustaviti. Kroz to morate proći. Jednostavno to izbaciti sebe i krenuti dalje. Preispitivanje, a možda preispitivanje da li si napravio sve što možeš napraviti. Mislim da je to onda koji puta. I da li si na vrijeme sve napravio, da li si to da. Postoji sigurno to preispitivanje. Možda je to najteži dio tog posla. Trenuci su to kada se svesrdna pomoć i doktora i sestara i psihologinje jednostavno čini nedovoljnom. Ali je zato puno trenutaka kada ulijevaju i sigurnost i povjerenje uplašenim roditeljima. Zna se desiti da se mame koji put boje dotaknuti svoje dijete, pa da ne bi nešto prenijele. I onda im se naravno objašnjava kako je dodir beskrajno važan i kako su cijelo vrijeme tijekom trudnoće držali svoje bebe u jednoj sigurnoj, sasvim sigurnom i zatvorenom okruženju kao što je maternica i kako sad im isto tako treba ta podrška, barem dodirom, onoliko koliko se može. Samo se mazite što više. Na tijelo i rukama slobodno. Ne držite što više. Bez brige. Kengur care, najviše. To je ono. Ko klokanicu. Onako. Točno je maziti. Što više. Na ovom odjelu su i sestre blizanke. Tanja ih je rodila carskim rezom u 32. tjednu trudnoće i nije bila svjesna kada su došle na svijet. Marta je sada u inkubatoru jer je sestra u trbuhu krala hranu, što je česta pojava kod blizanaca. Mislim da mi je doktor rekao da bi trebala imati barem 1,8 kg da izađe iz inkubatora, a da ide kući barem 2,200. A to je za ovako malu bebu jako velika stvar dobiti pola kile. To zna trajati po 20 dana, mjesec dana. Sve ovisi koliko izgubi na početku. Tanja je prije 3 godine rodila trojke, a zatim prije 9 dana blizanke. Marta i Marija njezino su 9. i 10. dijete. Na Zavodu za neonatologiju završe i djeca rođena u punom terminu i prosječne kilaže zbog raznih zdravstvenih problema, poput ovog mališana. On je ovdje zbog šuma na srcu. Majke ovih beba ih svakodnevno dolaze hraniti. Pogotovo je važno ovo majčino prematurno mlijeko, dakle, koje nije identično kao majke koje su donošene terminske djece, jer u njemu se sastoje svi ti potrebni sastojci baš koji odgovaraju njegovom uzrastu. I na taj način nadohranjuje i kompenzira sve ono što beba ne može primiti drugačije. Ovdje nam je dijete koje je rođeno sa 23-24 tjedna trudnoće, znači 16 tjedana ranije ili 4 mjeseca sa 600 grama. Danas mu je 27. dan života. Svu hranu koju unosi u organizam prima preko pupčanog katetera i vena. Kod ovog djeteta je problem što ta pluća još uvijek usprkos svoj terapiji nisu proradila u punoj mjeri. Dijete je par puta odvajano već od respiratora, ali je njegova mišićna snaga, općenito snaga premala, izmara se tako da se dijete stalno vraća ponovo na respirator. Šanse za normalan život su 50-50, ali koliko god bili sitni, njihova želja za životom je nevjerojatna. Plać je znak zdravlja. Jako bolesna djeca ne plaću, nemaju snage. Tako ja kad volim čut kad plaću. Da. Doktor Petar je u 24-satnom dežurstvu, sada već 18 sati na nogama. Što god se sestrama učini i najmanje sumnjivo, u bilo koje doba on provjerava. Pa ćemo vidjeti kako će ići srčana akcija. To ako nam se to ponovi, onda ćemo staviti ga u inkubator, ne? I acidobazni status. Ovoj se bebi usporio srčani ritam. Kako bi znali što mu je, moraju mu izvaditi krv. Nalaz je u potpunosti uredan. Tako da, znači nemamo znakove acidoze, šećer je uredan, znači zasićenost kisikom je preko 93%, znači nije bilo poremećaja u cirkulaciji, nije bilo poremećaja u opskrbi krvi. Ali nismo mirni, pratimo.
Svi mališani koji su zaštićeni u inkubatorima u vanjski svijet će u potpunosti tek kada će se samostalno hraniti na bočicu, odnosno kada dobiju 2 kg i 200 grama. Nakon toliko vremena koliko radim s ovom malom dječicom, imam osjećaj da u stvari to dođe pod ruku ko melemić, tako nježno, tako da nikad ne možete, oni vam koordiniraju koliko vi s njima možete raditi, koliko oni sebi dozvoljavaju. Na ovom zavodu nema spavanja. Iz potpuno mirne situacije u trenu mogu zvoniti svi alarmi i nastati kaos, no zato su oni tu. Zapravo ste svaki dan u prisutnosti najvećeg čuda, a to je rađanju novog života. A kad još možete pridonijeti da ona djeca koja, nažalost, imaju problem, pa im možete pomoći, onda je to još jedna velika motivacija. Svaki od ovih malih pacijenata ima svoju nevjerojatnu priču, a ljudi koji se brinu za njih nevjerojatnu snagu. Oni su njihovi i mame i tate dok su pravi roditelji daleko. Jednostavno je ne mogu pustiti. Baš uživam u svakom dodiru, u svakom njenom udahu. Svaki udisaj i svako hranjenje je pobjeda, ali oni se ne predaju. Oni su čuda koja se na ovom odjelu događaju baš svaki dan.